Tvrtka Veldex postoji 20 godina i bavi se obradom metala, rezanjem laserom i vodenim mlazom, CNC savijanjima te zavarivanjem metalnih konstrukcija i njihovih dijelova. Naš tim je sastavljen od mlađih djelatnika, inženjera, tehničara i majstora, te se brzo i fleksibilno prilagođavamo potrebama kupca. Za naše kupce nabavljamo i skladištimo različite materijale, te ih pretvaramo u željene, nekad tehnički zahtjevne proizvode. Čelik, inoks, aluminij, bakar. Sve su to naši prijatelji koje dobro poznajemo i radimo sa svima njima, prema specifikaciji i željama kupca. Veldexov strojni park i njegova napredna, uvijek nova tehnologija omogućava kvalitetan i brz odgovor na svaki zahtjev naših kupaca i partnera. Uz pouzdane kooperante proširujemo paletu proizvoda i usluga koje možemo ponuditi. Veldex, pouzdan partner kada je u pitanju metal. Veldex.